O aktualnom političkom stanju Bosne i Hercegovine u sljedećim minutama razgovaram sa zastupnikom u Saboru Republike Hrvatske i Središnje Bosne, gospodinom Radojem Vidovićem. Gospodine Vidoviću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorite za Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala vama, pa ste omogućili da vam se obratim. Evo, molim vas, znamo da još izborna kampanja nije počela, a neki su već uveliko u kampanji i možemo čuti jako teške riječi. Pa prije svega mislimo zajedno na predsjednika SDA, gospodina Bakira Izetbegovića, koji već mjesecima vidimo da je u jednoj ozbiljnoj kampanji i po Bosni i Hercegovini i po dijaspori, inozemstvu. Mene ova retorika, prije svega na bošnjačkoj političkoj sceni, praktično čitavoj, uopće ne iznenađuje. Bilo je dovoljno da se pokaže samo jedna najava visokog predstavnika, da sam djelomično ispravi sve nepravde koje su godinama činjene prema Hrvatima, da se čitava ta politika razotkrije pred čitavim svijetom. Dobro, što mislite, hoće li visoki predstavnik donijeti konačno te izmjene izbornog zakona, političke? Ja se nadam da će smoći snage i da barem djelomično ispravi sve nepravde koje su učinjene hrvatskom narodu odlukama visokih predstavnika i da će barem djelomično vratiti na sustavne okvire kako su potpisani vašingtonski i daytonski mirovni sporazum. Evo, još jedna aktualna tema je svakako ovo pismo gospodina Schmidta upućeno predsjedniku i dopredsjednicima federacije, a riječ o imenovanju sudaca Ustavnog suda Federacije BiH. Kako vi gledate na to pismo, evo, obzirom znamo i na druge neka nedovršena pitanja? Pa ovdje se vidi jednostranost djelovanja Ureda visokog predstavnika. Ja želim ovdje istaći svoje iskustvo. Ja sam bio u Dom naroda 7 godina. U tih 7 godina nismo uspjeli 6 godina da imenujemo suca Ustavnog suda iz reda hrvatskog naroda jednog jedinog razloga. Nijedan put kad bi hrvatski klub podržao nekog kandidata, on nije mogao proći. I tad to nije bio problem, nikada. I napominjem još jedan put da Ustavni sud federacije, to niko ne zna, praktično u javnosti ne govori, nikad nije izabran ustavni sudac iz reda hrvatskog naroda koji podržava hrvatski klub. Nego uvijek oni koji podržavaju bošnjačke političke stranke. Tako da mi Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine dugi niz godina, praktično njegovo osnivanja od djelovanja visokog predstavnika Petića, nemamo predstavnika sudaca koji su imali potpor hrvatskog kluba u Dom naroda. Evo, gospodin Čavara u svom pismu upućenom Schmidtu kaže da će imenovati suce, ali očekuje da reagira i po drugim pitanjima. Pa naravno, svi koji prate slučaj događanja znaju da praktično također imamo važnu poziciju direktora Federalne uprave policije, također koja pripada Ustavu predstavnika hrvatskog naroda, također godinama ne možemo popuniti, zahvaljujući tome što bošnjačka politička elita smatra to mjesto ne može pripasti Hrvatima. Evo, još ću vas zamoliti prekomentirate stav Izraela. Evo, čuli smo da prepoznaje taj problem Hrvata. Ma mene raduje situacije globalno, na globalnom planu vezano za Bosnu i Hercegovinu. Vidim da svakim danom hrvatska politika doživljava afirmaciju u svijetu i da sve ono što mi godinama iznosili kao jedan ključni problem za funkcioniranje Bosne i Hercegovine i za njen opstanak. Jer ona može samo ostati kao država tri ravnopravna konstitutivna naroda uz prava svih ostalih, da to sve više prepoznaju mnogi u svijetu, a među njima je ovaj Izrael. Hvala vam, gospodine Vidović. Evo, dakle, bio je to gospodin Radoje Vidović, zastupnik u Saboru Republike Hrvatske iz 11. izborne jedinice.